Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u emisiju U mreži politike. HDZ u nedjelju ima unutarstranačke izbore po principu jedan član, jedan glas. Biraju se čelnici lokalnih i županijskih organizacija. Moj gost večeras također sudjeluje na ovim unutarstranačkim izborima. Pozdravljam gradonačelnika grada Kutine, Zlatka Babića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer gledateljima Mreže TV. Izazivaš se aktualnom županu Sisačko-moslavačkoj županije Ivi Žiniću, koji je na čelu županijske organizacije HDZ-a. Jesu li razlozi kandidiranja vaše nezadovoljstvo s njegovim radom? Dobro, nisu razlozi možda u prvom pravom smislu nezadovoljstvo, nego glavni razlog je što ja želim imati da je naš Hrvatska demokratska zajednica na županijskoj razini u Sisačko-moslavačkoj županiji, da se pokaže boljom, da je više jedinstvena, da je taj rad prepoznatljiv na nacionalnoj razini i da ta Hrvatska demokratska zajednica ima sigurno svjetliju budućnost. Ovo što sada i kako se sada radi, to smo svi mi procijenili, znači ja i moji suradnici i tako dalje, da taj rad će nas odvest prema gubitku izbora na sljedećim lokalnim izborima i da taj rat koji sada je prisutan u županijskom dijelu Hrvatske demokratske zajednice ne vodi boljem rejtingu stranke nego da pače, nego vodi jednom negativnoj slici, prema jednoj negativnoj slici Hrvatske demokratske zajednice u našoj županiji. U čemu je problem? Što zamjerate Žiniću? Pa prije svega zamjeram ne samo Žiniću, nego i prvo i njegovom suradniku, znači zamjeniku, što su oni preuzeli Hrvatsku demokratsku zajednicu na jedan specifičan način da rade sve samostalno. Znači, sjednice predsjedništva stranke nisu bile onako kako bi trebale biti da zajednički odlučujemo, što se projavilo jedno veliko nejedinstvo između Siska i županije, a to se onda veže, jasno, odmah to ima nekako, da kažem, kao bolest, proširi se i na ostale gradove i općine, što je naša stranka u pojedinim općinama sve slabija, mjesto sve jača, i što ja mislim da na taj način nećemo ostvariti naš glavni cilj u sljedećim lokalnim izborima, a to je da zadržimo mjesta, znači vlasti u onim pozicijama gdje imamo, u onim gradovima, općinama gdje smo sada, da zadržimo vlast u županiji, i ono što nam je najvažniji cilj da pobjedimo u dva naša najveća grada, Sisak i Petrinja, a jasno i u ostalim gradovima kao što je Popovača ili neke ostale općine. Što se to događa? Evo, dakle, u odnosima lokalnim, kada pričamo o HDZ-u, dakle, su to dva različita lobija, dakle, ili doista je u pitanju nerad, kao što ste sada malo pripričali? Dobro, ne bih rekao da je sada možda i nerad, kao nerad prepoznatljiv, možda više kao osobe, kao ljudi, znači praktički u nekim, postupcima se vidi da se pojavi neka možda određena sebičnost ili nekako da se ne dozvoli nikome da bude ispred mene kao ispred određene osobe, što sigurno nije dobro. Znači, treba pravo vrijeme prepoznati vrijedan rad i naših drugih članova koji vode stranku u našim gradovima i općinama, dati njima priliku da se isto oni dokažu. A na kraju krajeva treba biti dobra komunikacija između svih nas, prvenstveno predsjedništva stranke na županijskoj razini, dobra komunikacija sa predsjednicima stranke u našim gradovima, u općinama i na taj način ostvariti jedan ravnomjeran razvoj naše županije. Mi sada imamo situaciju sljedeću, s čime sam ja nezadovoljan, s čime su nezadovoljni puno članova Hrvatske demokratske zajednice u našoj županiji, da mi na državnoj razini, na primjer u vladi, u ministarstvima, nemamo iz naše županije niti jednog ministra, niti jednog pomoćnika ministra, niti jednog državnog tajnika, nemamo, ja bih rekao, možda niti portira nigdje, niti u jednom ministarstvu, da mi u Sisačko-moslavačkoj županiji nemamo u tijeku realizacije niti jedan kapitalni infrastrukturni projekat koji bi bio veće razine, znači državnog značaja, i to se vidi. I na kraju krajeva nije slučajno što se za Sisačko-moslavačku županiju smatra da je to najsiromašnija županija. Da. Praktički ona je... To sam baš htio pitati. Dakle, što je ključno zapravo to da je ta županija već godinama na začelju među možda tri najlošije hrvatske županije? Dakle, doista neprovođenje ovih strateških projekata, kako bi to mogli ocijeniti?
Prvo, treba vidjeti kako se vodi sama županija u financijskom smislu. Ona je iz godine u godinu sve većim gubicima. Znači, praktički izgleda da se sa županijom i sa vođenjem same županije ne bavi niko na onaj jedan pravi način da bi ta naša županija mogla biti neki motor razvoja naših ostalih općina ili nekih gradova kojima je potrebna pomoć. Drugo, nema se strateške neke vizije kako i što bi trebalo raditi u pojedinim dijelovima županije, a rezultat toga je prije svega zato što nema komunikacije. Znači, ne postoji prava komunikacija koja bi iznjedrila prave projekte i iz koje bi se moglo vidjeti što u pojedinim gradovima je potrebno, što je u pojedinim općinima potrebno da bi se ti gradovi i općine razvijali. Ovako, praktički svaki grad kod nas i svaka općina radi za sebe, onoliko koliko može, to se vidi evo i po Kutini, Novska, Sisak, praktički svi se bore nekako kako mogu. Dobro, kako je vaša suradnja sa županijom? Konkretno Kutine nema suradnje, mi nemamo skoro niti jedan zajednički projekat, osim one koji je nužne za grad Kutinu, kao što je sanacija županijskih cesta, gdje imamo dosta dobru suradnju na način da financiramo pola-pola sanaciju takvih cesta, ali županija kao županija nema niti jedan projekat u Kutini. No, međutim, je li inicijative s vaše strane da se to promijeni? Dobro, ali čak niti nije grad Kutina tu problem. Mi smo dosta razvijen grad, imamo indeks razvijenosti 6, znači 6 je skupine, ali ako idete po nekim dijelovima županije tamo od Petrinje, Gline prema Dvoru ili Kostajnici itd., to je izuzetno su gradovi i općine u teškoj situaciji i njima treba pomoć. Ja ne govorim o tome da treba pomoć Kutini i Kutina, i dok, bar dok se ja gradonačelnik nismo niti očekivali, nismo tražili kakvu pomoć od županije. No, međutim, ono što je loše, loše je jedno depresivno stanje i u Sisku, gdje je potitno potrebna promjena u vođenju grada Siske, znači da Hrvatska demokratska zajednica da gradonačelnika u Sisku, da damo gradonačelnika ili gradonačelnicu u Petrinji, da poboljšamo isto situaciju u Popovači i da onda svi zajedno vidimo što se može napraviti da se postigne bolji rezultat, bolje gospodarska situacija u tim gradovima. Kako je demografska slika? Evo, sami ste rekli da je depresivna situacija. Realno u depresivnim okolnostima i u takvom životu ne žele niko sudjelovati, mladi ljudi odlaze. Imate li podatke, dakle, koliko uopće ljudi napustilo? Demografska slika će se vidjeti iduće godine kada će biti popis stanovništva. Da. Ali ono što gledamo i ja sad kada sam komunicirao sa svim našim gradskim i općinskim odborima HDZ-a i kada smo listali naše članstvo, vidi se da je jedan veći dio ili umro članstva, da imamo veliki broj naših mladih koji rade vani, koji su negdje u inozemstvu ili su barem nisu, barem su u Zagrebu pa nisu u županiji. Znači da je tamo naše realno stanovništva sve manje i stanovništvo je sve starije, to je činjenica. Znači praktički ako vi nešto ne poduzmete, ako ne stvorite uvjete života, neće se dogoditi to da zadržimo naše mlade. Jasno. Pa evo, kada smo pričali o županu Žiniću, njegovo ime na nacionalnoj razini zazvonilo je u prvom lockdownu, dakle kada je zajedno sa sinom koji je bio tada načelnik gradskog stožera civilne zaštite, održavao jednu privatnu zabavu koju je rastjerala policija. To je bilo na području Gline. Dakle, događaj je ubrzo nazvan korona party, što je javnost osudila. Jeste li evo to zamjerili županu? Dobro, svaki državni dužnosnik, bio on gradonačelnik, načelnik općine, a kamoli župan ili neko drugi, mora svojim primjerom pokazati kako se treba ponašati, posebno u ovoj teškoj situaciji kada se moramo pridržavati ovih epidemioloških mjera. Jasno da svojim primjerom onda morate pokazati da se i vi pridržavate tih mjera. Ovdje je još teža pozicija što taj isti županov sin se kandidira sada i za gradonačelnika u gradu Glini. Znači, praktički to se evo, prelazi preko toga. Ne znam tu detalje, ne mislim da je to bilo ipak, bez obzira što je župan Ivo Žinić moj protukandidat, ne mislim da je on to radio namjerno ili nekako u nekom dijelu. Možda je to stjecaj ipak nekih određenih okolnosti, da se to tako protumačilo. U nekim segmentima ipak ne bi rekao da je župan Ivo Žinić toliko loš i mislim da on se nastoji sve nas isto kao i upozoriti da se pridržavamo ovih mjera. Možda je to bila nekakva mali njegov propust, da kažem. Ako vas članovi HDZ-a izaberu
za šefa županijske organizacije te stranke. Hoćete li se na lokalnim izborima koji su evo za 6 mjeseci kandidirati za župana? Ono što ja sam gradonačelnik grada Kutine i praktički nemam neke političke ili nekakve osobne ambicije prema napredovanjem na nekakvoj višoj razini, ali mislim da neću biti dugo niti gradonačelnik grada Kutine ako moj županijski HDZ ostavlja ovako lošu sliku u javnosti i ako taj Hrvatska demokratska zajednica gubi na imidžu na županijskoj razini. Znači, mi ćemo, kada ja postanem predsjednik županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice, imati naše predsjedništvo stranke koje će predložiti kandidata za župana, ali jasno da tu treba saslušati prvo što želi Sisak kao najveći grad u županiji i Petrinja kao drugi grad po veličini, a onda eventualno ostali gradovi. Ako grad Sisak ima kvalitetnog kandidata za župana, koji znamo da može pobijediti na predstojećim izborima, onda ja mislim da takav kandidat treba imati prednost. Ne možemo mi raditi neki razdor da grad Sisak ostane nekako po strani u političkom životu županije. On mora imati svu prednost, isto tako i Petrinja, a onda isto tako i svi ostali gradovi. Ne mora biti nužno da predsjednik županijske organizacije Hrvatske demokratske zajednice bude kandidat za župana, niti da on bude župan. Čak ja mislim da je dobro da ima nekakav malo korektiv u političkom smislu i u onome izvršnom smislu. Evo, jedan projekt koji je zazvonio isto tako puno šire u odnosu na Sisačko-moslavačku županiju, to je projekt koji je najavljen prije godinu i pol, Centar za svemirsku tehnologiju. Evo, odluka županijske skupštine izazvala je lavinu komentara, čak i podsmijeha na društvenim mrežama, i sad citiram, vrlo inventivna dosjetka da se uhljebe stranački kadrovi ako ima još nezaposlenih, to je prva. Druga, tko ne ide u Irsku, čeka ga svemirsko prostranstvo. A treća, treba im to sve jer HDZ-ovci izgledaju kao da su pali s Marsa. Dakle, evo, čisto vaše viđenje tog projekta, može li on zaživjeti u praksi? Pa ako krene se sa nekim projektom od neke ideje, možda nije dobro odmah reći da projekat i nije dobar ili da ne može saživjeti. Praktički oni koji ga osmišljavaju moraju vidjeti u kom smjeru treba taj ići projekat. Mi danas, nažalost, evo u našim gradovima i čak su ti projekti su financirani EU sredstvima, imamo puno projekata koji nisu samo održivi, čije održivost, odnosno financiranje, je kasnije na teret, kad se realizira taj projekt, je na teret ili jedinice lokalne samouprave, znači ili grada, ili županije, ili države, da bi taj projekt opstao. Ja se nadam da je taj projekt onda osmišljen da on bude samo održiv, iako ga ja ne znam u detalje i ne mogu reći da imam trenutnu viziju kako bi to izgledalo. No, međutim, moram napomenuti da Sisačko-moslavačka razvojna agencija Simora isto tako je dala ideju za projekat gaming industrije u Novskoj. U to vrijeme kada se dala prvi puta ta ideja, isto je doživjela određene podsmjeh. No, međutim, taj projekt je isto otišao dosta daleko i čak u pozitivnom smjeru i za sada izgleda da taj projekat bi mogao biti dobar i on je nominiran i na nacionalnoj razini kao strateški projekt. Znači, nešto što možda u prvi mah izgleda nerealno, u nekakvom drugom čitanju ili u nekako ako se uđe u dublje u taj projekat, kako on ima sve one elemente da bude, da može proći i opstane na tržište, da bude zanimljiv, zašto ne, može proći. Zašto ne bi bilo u Sisku, eto, i takva vrsta projekata. Samo nije dobro da pričamo o nekakvim svemirskim projektima, a da se ne bavimo gospodarstvom kojeg imamo i da, dozvoljavamo da ti gospodarstvenici, znači poduzetnici, propadaju i da se zatvaraju, da se tamo gube radna mjesta, a mi ćemo pričati možda o nekim trenutno imaginarnim projektima. Tako da, možda treba uvijek raditi paralelno, nastojati zadržati, odnosno da nam opstane ono gospodarstvo, ona industrija, oni poduzetnici s kojima raspolažemo i da oni nekako budu pokretač budućeg razvoja. Izbori u HDZ-u odvijaju se, odnosno dogodit će se u nedjelju, u vrijeme kada bilježimo najlošiju epidemiološku situaciju u zemlji. Na koji način će uopće biti oni organizirani, evo, konkretno na području Kutine?
Mi smo dobili iz naše središnjice naputke kako se trebaju održavati ti izbori i koji sve epidemiološki mjera se treba pridržavati. To na našim izbornim mjestima sigurno ćemo se svi tih mjera pridržavati. Ti izbori se odnose samo na članove Hrvatske demokratske zajednice, znači to neće biti nekako, da kažem, masovni izbori. Mi nismo imali niti predizborne skupove, znači mislim da ovi izbori neće niti u najmanjoj mjeri dovesti u opasnost bilo koga da ti izbori budu uzrok širenja zaraze, odnosno virusa COVID-19. Praktički upute su jako detaljne i županijski izborna povjerenstva, gradska izborna povjerenstva znaju za sve te upute i toga ćemo se strogo pridržavati. I ja vjerujem da to sigurno neće biti uzrok nekog... Da, recimo kako je to nastavak procesa koji je počeo još 15. ožujka kada je izabrano vodstvo stranke, dakle predsjednik, njegov zamjenik i 4 potpredsjednika. Tada se trebao proces nastaviti, međutim zbog tada loše epidemiološke situacije sve je preseljeno. Čak se nagađalo kako će biti nastavljen tek iza lokalnih izbora, međutim evo znamo da će to biti sada. Je li ova nedjelja doista najsretnije rješenje? Ja mislim da je naša stranka to dobro odlučila. Pa možda u našoj županiji nisu toliko neki problemi unutarstranački da oni ne bi mogli, možda i nisu trebali izbori. Ali gledajući cijelu Hrvatsku, a čak i za našu županiju, dobro je da smo napravili ove izbore prije ovoga izbora, znači koji će biti u svibnju, jer ipak ćemo na ovaj način pokazati ko je odgovoran za rezultate izbora u svibnju, znači lokalnih izbora koji će se održati u svibnju. I to je jedna dobra stvar, napravit ćemo neke promjene u nekim našim županijskim organizacijama, u nekim gradskim, u nekim općinskim. Ljudi koji će preuzeti vođenje stranke na tim razinama sigurno će imati pun legitimitet da izaberu najbolje kandidate za lokalne izbore, ući će u tu utakmicu, a onda poslije rezultata izbora na lokalnoj razini, eventualno se onda može nakon toga vidjeti da li negdje je nešto bilo stvarno loše, pa će se trebati opet promijeniti u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Dakle, nadamo se da neće doći do daljnjeg širenja virusa evo, na tim izborima. A kada pričamo upravo o tajmingu, je li bilo primjereno obilježavati na ovakav način dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, s obzirom na isto evo, na tešku epidemiološku situaciju i na tom području? Bilo je dosta ljudi koji su bili preblizu jednim drugima? Pa, sigurno je da. Ali ako gledamo što obilježavamo, obilježavamo dan Vukovara. Sjećamo se svih naših branitelja koji su dali svoje živote za Hrvatsku. Sjećamo se svih onih civila u Vukovaru koji su u te dane u vrijeme Domovinskog rata i pada Vukovara patili, da to možda mi nismo toga ni svjesni koliko su oni patili. I ne možemo mi reći da sada nećemo tamo i da ćemo zabraniti dolazak ljudi da im se poklone, da im se zahvale, da im zapale svijeću. To je bilo neizbježno. Ja koliko sam vidio, nisam bio osobno tamo prisutan, ali koliko sam vidio na prenosu na televiziju, čak i nije to tako bilo loše. Ljudi su imali ipak donekle neki razmak, imali su i maske. Ali ono što možemo zapamtiti ovaj obilježavanje, to je po svim porukama pomirbe, gdje smo vidjeli sa jedne i s druge strane niz dobrih poruka, što sigurno ulijeva povjerenje u puno bolju budućnost i puno manju netrpeljivost između različitih nacionalnosti. Dakle, očekujete u principu da će to ići u jednom drugom smjeru? Pa ja mislim da će oče ići u nekom drugom smjeru. Evo, taj smjer je zacrtao naš premijer Andrej Plenković. Mislim da ovom politikom kojom on vodi da je to dobar smjer. Jasno da imamo jedan manji dio ljudi koji možda eto više bi to htjeli zaoštriti još i da to ne ide tako, no međutim taj smjer je sigurno dobar, jer ako gledamo da sada, barem evo i moja djeca koja su rođena u vrijeme Domovinskog rata, mislim da i mi sada opterećujemo sa nekakvim onim lošim stvarima iz tog dijela rata i da to stalno bude glavna tema, to nije dobro. Mislim da bi onaj jedan dio suživota trebalo dati mu prednost, no međutim jasno da
Mi Hrvati, hrvatski narod ne smije zaboraviti što se dogodilo u Vukovaru, ne smije zaboraviti što se dogodilo u drugim dijelovima Hrvatske gdje su bila ratom stradala područja. To se ne smije zaboraviti, ali to nije razlog da širimo mržnju kod naše mlađe generacije. To sigurno nije razlog, ali s druge strane, eto, treba ovo pozdraviti. Ovo su stvarno, mislim, ove godine i ove poruke i ovaj način i ovaj pristup, to je velika prekretnica za Hrvatsku. Kako gledate na dolazak predstavnika Srbije, dakle, izaslanika Aleksandra Vučića, Verana Matića, dakle, on je došao, bacio je, dakle, vijenac zajedno sa Pupovcem u Dunav. Dakle, gledate li to kao na neki način početak mirenja dvaju naroda ili kao provokaciju, kao što to neki gledaju? Mi možemo gledati da je to kao pokušaj mirenja, ali ono što je rekao i gradonačelnik Penava, samo da to ne bude u celofanu. Znači da je to iskreno i to je dobro. A to će se vidjeti. Ako je nešto iskreno, to se vremenom vidi kada ti kroz niz postupaka koji će uslijediti nakon toga. A ako nakon toga uslijede opet neki postupci ili neke riječi koje šire mržnju, onda to pokazuje da niti ovaj postupak nije bio iskren i da je on stvarno bio u celofanu. Dakle, na neki način se slažete sa Penovom u tom smislu, dakle, on je tvrdio da je to na neki način skandal, ta činjenica, dakle, taj njegov dolazak. Pa nije on tvrdio da je skandal, barem iz onog što sam ja iščitao, on je tvrdio da je to dobro ako je to iskreno. Uh-huh. Vi ste među onima, kada smo malo prije govorili o epidemiološkoj situaciji, koji su pobijedili koronavirus. Kakva su vaša iskustva, čak simptome koje ste imali, to je bilo prije nekih mjesec dana, nisu baš bili blagi? Nisu bili blagi, da, imao sam dva tjedna dosta jake simptome, odnosno prvih recimo 5 dana, pa onda kada sam mislio da će to proći, praktički se s vremenom opet nešto i vratilo. Ali na kraju je u onom drugom tjednu bilo najviše prisutan neki strah da ću završiti u bolnici zato što sam malo otežano imao disanje. Na kraju ipak je sve dobro završilo. Izgleda kada sam to shvatio i malo proširio tu neku komunikaciju s nekim drugim ljudima koji su imali takve iste simptome, onda sam shvatio da je to najvjerojatnije zbog određenih godina u koje sam došao, a nisam bio svjestan možda do tada. Uh-huh. Kakva je situacija trenutačno u Kutini kada je epidemiološka slika u pitanju? Grad je u jednom trenutku bio i žarište. Bio u jednom trenutku žarište u onom početku, da, imali smo jedan događaj gdje se proširio virus. No, međutim, mogu reći da zahvaljujući brzoj nekakvoj reakciji ovih naših epidemiologa u našoj županiji, oni su to stvarno riješili, da praktički su stavili dosta ljudi u izolaciju i obustavili su daljnje širenje, što je stvarno pohvalno. Sad imamo, ovisno od dana do dana, nekad imamo 2 pozitivna naša sugrađana, neka 22, dosta to varira, no međutim ono što smo zadovoljni za sada, nadam se da će tako i ostati, što nam se virus nije ušao u naše neke ustanove kao što su vrtići, škole u značajnijem obimu, ali najviše smo zadovoljni da virus nije ušao u naše glavne gospodarske subjekte i da nije ugrozio gospodarstvo. Eto, svi mi ostali se prilagođavamo sa načinom rada da suzbijemo širenje virusa u Kutini. Uh-huh. 57 ljudi u Hrvatskoj je umrlo u odnosu na jučer, dakle, to je ovaj crni rekord, dakle, današnjega dana. Uvode se nove mjere, evo, najavljene su od nedjelje. Varaždinska županija skroz se zatvara. Kakve su vaše preporuke, evo, kao gradonačelnika? Treba li biti i tako u Kutini kao i u cijeloj zemlji, ovako kao što je u Varaždinskoj županiji? Dakle, taj lockdown, možemo reći kakav je u Varaždinskoj županiji, doći će na zahtjev upravo varaždinskog župana Radimira Čačića. Da, imate i s jedne strane struku, epidemiolozi, koji kažu svoje mišljenje, oni su možda malo nekada i oštri u tim svojim mišljenjima, no međutim imate s druge strane i ljude koji odlučuju, koji brinu i o drugim segmentima života i gospodarstva i svega ostalog. Znači, to je praktički, treba naći neku ravnotežu. Ali ono što ja vidim na ulicama, barem Kutine, ako gledamo kao Kutinu, da se naši, moji sugrađani pridržavaju mjera.
ja barem na svim jasnim mjestima vidim, i nose masku, i drže se distance, čak i sad sve češće je ono, se možete vidjeti da jedan drugog upozore ako slučajno nisu stavili masku ili da, ako nemaju dovoljnu distancu. Znači, praktički sada je jasno na ovome, ko neko razmišlja, ko gleda kako se širi virus, da on procijeni da li treba neki kafići raditi do 10 ili će to pomoći ili neće pomoći. Da li škole trebaju još raditi ili ne trebaju raditi. Nisam tu, niti ja kao gradonačelnik, ne želim si to uzeti za pravo da ja procjenjujem, a netko drugi možda je susreće to gleda se sa nekim većim problemom. Znači, mogu ja gledati samo gospodarstvo, vrtiće, školu i tako dalje, ali ako se zaraza proširi, ako je ugrožen naš zdravstveni sustav, jasno da oni koji prate rad našeg zdravstvenog sustava moraju djelovati na ovoj drugoj razini. Mi smo ovdje, ja ću kao gradonačelnik uvijek to zastupati, da slušamo sve one preporuke, znači prvenstveno Nacionalnog stožera civilne zaštite, i za sada, koliko ja vidim kao gradonačelnik, a to gledam i kroz funkcioniranje svih ustanova i gospodarstva i svega ono što je u Kutini, ove preporuke koje je radio Nacionalni stožer civilne zaštite u Hrvatskoj su bile više nego dobre, pratile su sve stanje u pravom smislu, da su djelovale pravodobno, i na kraju krajeva nemam nikakve riječi primjedbe. A oni ako procijene da bi zbog ukupne slike trebalo još pooštriti, jasno da se toga trebamo pridržavati. Neki mediji neslužbeno javljaju kako će od 1. prosinca, dakle, državne i javne službe raditi od kuće. Pa je li to svojevrstan početak tog lockdowna? Pa dobro, može pola raditi od kuće, ovisi koliko imaju zaposleni. Kod neki se to možda niti ne primijeti ako ih pola je kod kuće. Da, ali nije dobro da šaljemo jednu lošu sliku da jedna grupacija radi od kuće i to, a s druge strane niko ne pita kako je onoj gospođi koja radi na blagajni u trgovini. Zar je njezino zdravlje ili život manje vreda neko u nekome možda državnom tijelu. Mi u gradu Kutini, znači, omogućio sam im barem prostor da je svaki službenik sam u kancelariji. Znači, čim je on sam u kancelariji, ne mora biti u doticaju s drugima. Znači, maksimalno smo napravili onaj dio da putem informatike da se zaprimaju svi predmeti, nemaju potrebe međusobno komunicirati. I ja mislim da je kod nas u gradskoj upravi, znači u uredu, sigurniji nego bilo gdje. Tako da s te strane to nije potrebno. Bilo bi loše ono što sam vidio da si neki službenici uzimaju za pravo i da uvode strožije mjere nego što je to propisala nacionalna razina. Posebno ako to gledamo u pravosuđu ili negdje drugdje. Nema razloga. To je osobiti problem, pogotovo u pravosuđu koji je onako da, neučinkovito. Treba raditi. Znači, praktički, da. Ne znam, sigurno treba čuvati se zdravlje, treba smanjiti kretanje, čim se smanji kretanje, smanji se i mogućnost prenošenja zaraze, ali usluga našim sugrađanima ne bi trebala trpiti. Evo, gospodine Babić, upravo smo završili prvi dio emisije. Poštovani gledatelji, vraćamo se za nekoliko minuta. Budite s nama. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, Zlatko Babić, gradonačelnik Kutine, gost je ovo tjedne emisije U mreži politike. Evo, gospodine Babić, Kutina slovi kao, ajmo tako reći, gospodarski najjači grad u cijeloj Sisačko-moslavačkoj županiji. Koliko je to zapravo vezano u samu kutinsku Petrokemiju? Pa, Kutina je poznata po Petrokemiji, ali prije svega zato što je u prethodnom razdoblju s Petrokemijom bilo dosta problema. Ili ono kada su bile nestašice plina, koje je glavna sirovina za Petrokemiju, znači bez plina ne može raditi, ili kada su bili ogromni gubici pa je prijetio stečaj za Petrokemiju. Ali ja moram napomenuti da u Kutini ima i drugih gospodarskih subjekata, izuzetno jakih firmi, koje neke su od tih firmi i u 100% obimu orijentirane na izvoz. Tako da nije Petrokemija jedina, iako je Petrokemija najveća i jasno da gospodarstvo Kutine uveliko ovisi, a i život same Kutine ovisi o Petrokemiji. Jasno, kad čujemo podatak da je 1200 ljudi zaposleno u kutinskoj Petrokemiji, to je doista impozantna brojka. Pa da, tako je. Evo, to je velika stvar za Kutinu, da je Petrokemija, znači, ostala u radu, da su tamo i dalje zaposleni ti ljudi, iako je sada u posljednjeg prije godinu dana prošla određenu fazu restrukturiranja gdje je smanjeno za jedno 200 djelatnika u Petrokemiji.
Ja bih samo napomenuo, znači da prije 2,5 godine je Petrokemija bila na rubu stečaja. Znači trebalo se jako brzo naći rješenje za Petrokemiju i zajedničkim nekako trudom i politike, znači gradske i sindikata i tadašnje uprave, našlo se jedno dobra komunikacija sa Vladom Republike Hrvatske, tu treba zahvaliti premijeru Andreju Plenkoviću, tadašnjoj ministrici Dalić, kasnije onda to je tamo bila nekako promjena i kasnije ministru Horvatu. Eto, oni su napravili određene procese dokapitalizacije Petrokemije, stvorili su uvjete za dolazak strateških partnera u Petrokemiju koji sada vode tu Petrokemiju i ona uspješno radi, barem u poslovnom smislu radi uspješno. Ja bih samo napomenuo jednu stvar ko u privatnom životu, recimo kad nešto imate, možda ne znate cijeniti dok vam to ne nedostaje. U ovo vrijeme lockdowna, znači radilo je ratarstvo. Mi smo imali proces na našim njivama da su se sjetve, prihrane, zemljišta i tako dalje. I tu je ključnu ulogu imalo i gnojivo iz Petrokemije. Znači, samo da mi nismo imali tu Petrokemiju sada u ovo vrijeme, bili bi ovisni o uvozu mineralnog gnojiva. Ja ne kažem da ga ne bi bilo, najvjerojatnije ga bilo, ali po daleko možda većoj cijeni i po ko zna kojim uvjetima. Tako da, evo, sama proizvodnja hrane koja se pokazala i ovdje je bila puno jednostavnija i efikasnija uz Petrokemiju. Koliko to znači za samu poljoprivredu? Dakle, možemo reći ne samo Kutine, nego i Hrvatske. Prvo, naši poljoprivrednici imaju gnojivo po cijeni koja je sigurno komercijalno prihvatljiva i na tržištu ne možemo kupiti po povoljnijoj cijeni. Znači, u tom smislu input je zahvaljujući upravo Petrokemiji povoljniji. Da, ali drugo, imaju gnojivo pristupačno im je maltene u svakoj trgovini, poljoprivrednoj i tako dalje, mogu ga nabaviti i na kraju mogu ga ugovarati direktno sa Petrokemijom po još povoljnijim uvjetima. Uh-huh. To je sigurno puno znači za naše poljoprivrednike nego da im je ta nabavka te sirovine neizvjesna i da iz godine ne znaju na koji način će to riješiti. Rekli ste da je 200 ljudi otišlo iz Petrokemije. Otišlo uz vrlo korektne uvjete, uz vrlo kvalitetne otpremnine, što je osigurao novi strateški partner i praktički nije to bilo metoda otkaza, nego to je bila metoda sporazumnih otkaza uz otpremnine. Koji je strateški partner u pitanju? U pitanju je INA i PPD. Uh-huh. Oni su sada vlasnici Petrokemije, odnosno nisu većinski recimo, ali približno kao većinski, ali u potpunosti upravljaju sa Petrokemijom. Ajmo dakle završiti kada smo spomenuli INU. Sisak je tu jedan od ključnih gradova najvećih u županiji. Uh-huh. Podržavate li restrukturiranje te kompanije? Dakle, INA na svojoj lokaciji u Sisku se, ajmo tako reći, transformira u bio, možemo reći, Petrokemiju. Bože, u biorafineriju. Biorafineriju, da. Vidio sam malo i pročitao sam o tome nešto. Praktički rafinerija, teško da se u Sisku može vratiti više u onom obimu i to mislim da više nema smisla o tome pričati. Pričati o nekoj novoj vrsti proizvodnje, jasno da je to pod velikim upitnikom, posebno ako je to neka složena proizvodnja. Ja sam se i sada susreo sa jednom investicijom, znači inicijativom da se u Kutini radi jedno industrijsko postrojenje koje bi se bavilo reciklažom plastike i jedan dio plastike koji se ne može oporabiti, on bi se znači bio bi sirovina za kogeneracijsko postrojenje za proizvodnju električne energije i toplinske energije. Toplinsku energiju bi preuzimala Petrokemija. Kad imate tako jednu složenu investiciju, znači vi morate prvo riješiti sirovinsku bazu, morate riješiti sve imovinsko-pravne odnose. Zatim, postrojenje kao i to što bi se radilo u Sisku ima jedan kompleks gdje morate riješiti utjecaje na okoliš, posebno ako je projekat vezan uz otpad, onda morate riješiti i niz, uskladiti se sa niz zakonskih propisa iz područja gospodarenja otpadom. Kada proizvodite energent, neki električnu energiju i toplinsku energiju, morate se uskladiti sa niz zakonskih propisa iz područja energetike. Osnovni su, jasno, temelj su propisi iz područja graditeljstva. Dok to sve posložite, to je jako, jako dugačak proces. U najboljim uvjetima
on ne može biti kraći od 5 godina, znači izgradnje. Kad pričamo o tim procesima, vi ste svakako pozvani, pogotovo kada pričamo o Petrokemiji za tu temu, s obzirom da ste bili na čelu kompanije, da. A zapravo ste bili šef pogona za proizvodnju amonijaka. Da, bio sam, da, prije nego što sam postao gradonačelnik, 13 godina sam bio direktor proizvodnje, pa onda eto iz te strane. Znam jasno da druga je doći u neku kompaniju koja već radi, koja ima rad, ali kad se radi o nekakvom namjeri izgradnje novog postrojenja, onda tu ima puno, puno pitanja na koja treba riješiti. Ja koliko vidim o tom novom postrojenju za koje se ima namjera graditi u Sisku, nisam našao previše dokumenata, a dok vi nemate neke osnovne studije utjecaja na okoliš, studije izvodljivosti i tako dalje, teško je onda i naći pravo uporište da možete nešto reći o tom postrojenju. A u biti ono što sam želio reći, znači do same ideje, do realizacije, to je jako, jako puno vremena. I sada u među tom, još ako se promijeni koji zakonski okvir ili nešto, onda to mogu biti neki problemi. A s druge strane, ne vidim još, nije mi jasno ko bi financirao izgradnju te tvornice, to mislim da je glavni upitnik. Nisam shvatio najbolje niti što je tu sirovina, gdje bi rasla ta sirovina i kako bi došli do te sirovine. Tako da mislim da ta ideja je možda dobra, ali do njezine potpune realizacije da ona stvarno saživi, to će trebati malo, dosta vremena. Da zaključimo sa Petrokemijom, je li to doista strateška kompanija od nacionalne važnosti Republike Hrvatske? Ona nema taj status u službenim, znači... Je li bi trebala imati? Pa mislim da ga je mogla imati ranije, a ako ga nije imala ranije, teško da će ga sad više dobiti. Mislim, ne znam, ima posebna definicija što su strateške kompanije. Jasno da bi nama kao Kutini bilo dobro da ima, ali meni kao gradonačelniku i mi koji živimo u Kutini, ona je strateška bez obzira što nije službeno strateška. I ja ću se kao tako odnositi prema njoj. I ako bi imalo nešto, vidim da tamo ne funkcionira dobro, jasno da ću upozoriti resorno ministarstvo i tražiti da se naprave pravovremene korekcije u pristupu vođenju Petrokemije. Kako to da ste išli za gradonačelnika, a evo bili ste menadžer u Petrokemiji, dakle imali ste plaću, čak i veću od plaće gradonačelnika? Bila je jednostavno takva situacija, znači praktički kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice koji sam postao 2014. godine. Došlo je vrijeme izbora 2017. godine, a pošto sam rođen u Kutini, ne bi bilo lijepo prema mojim svim stranačkim kolegama u Kutini da sam ja sada tražio neko drugo rješenje za gradonačelnika koji ne bi eventualno bio gradonačelnik. Jasno da sam se prihvatio te funkcije. I na kraju, evo, Kutina je dosta, onako moram priznat, lijevo orijentiran grad. Ja kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice uspio sam pobijediti u gradu Kutini. Koliko za 105 glasova ste pobijedili protiv kandidata? Sa malom razlikom, ali eto, pobjeda je iz pobjeda. Iz redova SDP-a. Da. Tako da, ovo što sam napravio u Kutini, znači praktički da sam stvorio jedno jedinstvo i unutar Hrvatske demokratske zajednice i između stranaka koje su u gradskom vijeću, jednu dosta veliku lepezu. To namjeravam napraviti i županiji i tako eto i u županiji želim onda da isto tako pomognem, da imamo našeg gradonačelnika u Sisku i u Petrinji, a prije svega da imamo puno, puno uspješniju županiju. E, a kada pričamo o uspješnosti Kutine, naravno da je broj novih radnih mjesta ključan, ajmo tako reći, ključna potreba. Kutina dobiva do sada najveći infrastrukturalni projekt u povijesti svoga grada. Riječ je o aglomeraciji vrijednoj gotovo pola milijarde kuna. Što će građani dobiti? Projekat je započeo sa svojom realizacijom, znači imali smo jedan dugi period, vrijeme pripreme projekta, izradu dokumentacije, postupci javne nabave, no međutim sada evo praktički smo otvorili radove na izgradnji samih sustava vodovoda i kanalizacije. Projekat je zanimljiv zato što odnosi se samo na područje grada Kutinu i obuhvaća znači rekonstrukciju, odnosno obnovu postojećeg sustava vodovoda i kanalizacije, odnosno odvodnje, izgradnju novih sustava vodovoda i kanalizacije, izgradnju
proširenju kapaciteta, znači naših izvora pitke vode u Osekovu, znači izgradnje dodatnih bunara i izgradnju novog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Tako da je projekat, evo velim da možemo ga zaokružiti kao jednu veliku cjelinu. Što se dobilo? Hoće li time napokon da svako kućanstvo dobiti toliko potrebnu vodovodnu mrežu, koliko dakle na čekanju? Pa znači sva naša prigradska naselja koja sada nemaju vodovod, a nalaze se u okolici Kutine, dobit će vodovod. Jer meni je bila jako teška situacija u protekle 3 godine, šta god sam napravio u Kutini, negdje cestu, negdje nešto, uvijek se svi komentirali, a gdje je nama vodovod? E sada evo, mogu reći da sam sretan, evo kao što ja kao gradonačelnik konačno mogu riješiti taj problem naših prigradskih naselja koji je njima velik, ogroman bio problem u cijelu po svojoj povijesti. E sada, vidio sam, kada sam malo čitao o projektu vaše aglomeracije, dakle da je jedan od izvođača i tvrtka Elektrocentar Petek iz Ivanišgrada koja se našla u središtu afere JANAF. Je li projekt zbog toga upitan? Mi smo izgradnju naše vodovodne mreže podijelili u 3 lota, znači u 3 cjeline od grad Kutinu smo podijelili, tako smo i raspisali tendere i javnu nabavu. U tom jednom lotu podizvođač je Elektrocentar Petek. Nositelj je tvrtka iz Novske i prema nama je odgovorna tvrtka iz Novske. Jedino tu tvrtku iz Novske može ugroziti možda ako dođe do neke financijskih problema unutar Elektrocentra Petek. Elektrocentar Petek nije niti na jednom poslu glavni nositelj aktivnosti. No međutim, imamo sada za pročišćivač, znači gdje može se desiti da bilo koji vi natječaju, da Elektrocentar Petek na javnoj nabavi nominiran bude i da ima najpovoljniju cijenu. Vi ste u situaciji da ga ne možete izbjeći. Znači, mi nismo dobili naputak od nikoga, niti od pravosuđa, niti od Hrvatskih voda i tako dalje, da moramo, da imamo pravo poništiti ponudu od Elektrocentra Petek ako je ona najpovoljnija ponuda. To je jedna situacija koja je to, takva je kako je. Nadam se da će pravosuđe vrlo brzo postupiti, nadam se da ćemo od Hrvatskih voda dobiti prave instrukcije, a mi za sada radimo sa svima onima sa kojima smo potpisali ugovor. Uh-huh. Je li doista, dakle, on je bio najpovoljniji kada je dobio na natječaju? Jeste li razgovarali sa Petekom, vlasnikom tvrtke? Ne, ja osobno nisam čak ovako. Znači, nositelj aktivnosti i projekata aglomeracije je naše komunalno poduzeće Moslavina d.o. uz koordinaciju Hrvatskih voda. Ja kao gradonačelnik ne ulazim u te razgovore. Uh-huh. Industrijsko-logistička zona spominja se kao strateški projekt grada Kutine, kao gospodarsku, za gospodarsku obnovu, dakle, širega područja. Dakle, o čemu je riječ? Kutina ima 3 poduzetničke zone. Pored stare industrijske zone u kojoj se nalaze Petrokemija, Selk, Almos, Meser i tako dalje, niz drugih tvrtki. U ove 3 poduzetničke zone mi opremamo i imamo niz gospodarskih subjekata. Čak 7 gospodarstvenika sada tamo rade svoja određene poslovne objekte. Neki od tih objekata će biti ovih dana gotovi, neki će biti gotovi početkom sljedeće godine. No, mi smo procenili da u Kutini je nama potreban jedan strateško opredeljenje za budućnost i to smo vidjeli u Niši da proširimo Kutinu još više u gospodarskom smislu, odnosno u industrijskom smislu, tako da smo formirali industrijsko-logističku zonu na 7 parcela koje ukupno imaju 74 hektara, nalaze se pored naše autoceste i pored ceste D45. I to je nešto što mi nudimo kao veliki ogroman potencijal za gradnju većih industrijskih ili logističkih postrojenja. Zašto investitor doći, evo, baš kod vas, dakle svaki grad, možemo reći, ima svoju zonu? Što vi nudite? Pa mislim da smo mi najbolji u Hrvatskoj po ponudi. Znači, imamo dobro poslovno okruženje, postojeće gospodarstvo koje praktički je sve u radu i funkcionira. Imamo dobar geoprometni položaj. Industrijska zona se nalazi na izvrsnoj lokaciji uz blizinu autoceste, glavne pruge, magistralnog plinovoda, opskrba električne energije najjača u Republici Hrvatskoj u tom dijelu. A osim toga, mi kao grad Kutina, znači budućeg investitora, oslobađamo plaćanja komunalnog doprinosa u 100% obimu. To su neki gradovi sad tek uveli, mi to već duže vrijeme imamo. Znači, oslobađamo ga plaćanja komunalne naknade na 5 godina.
Sufinanciramo zajedno sa županijom kamate poduzetničkih kredita, sufinanciramo svako zapošljavanje i novo zapošljavanje. Cijena zemljišta nam je izuzetno povoljna, ovisna o namjeni. Tako da mislim da u Republici Hrvatskoj trenutno, ako pričamo o većoj investiciji nekog postrojenja koje možda je industrijskog karaktera, malo gdje je povezano i sa energetskim određenim potencijalom u smislu da mu je potrebna određena energetska snabdjevenost ili da je on proizvođač određene energetike, mislim da u Hrvatskoj nema bolje lokacije. Rekli ste geoprometni položaj, što je sa obilaznicom oko Kutine, kada bi se trebalo realizirati? Ovaj industrijska logistička zona se nalazi u blizini te buduće obilaznice, znači obilaznica prva faza je već napravljena. Druga faza, evo sada je imamo izradu prostorno-planske dokumentacije, zajedno sa Hrvatskim cestama odredili smo trasu. Na meni je sad samo da eto uspijem se izboriti da naša obilaznica u gradu Kutini dođe u planove izgradnje u Hrvatskim cestama, odnosno u Hrvatskoj općenito. A zašto je ona potrebna? Potrebna je zato što recimo cesta D45 koja je državna cesta prolazi kroz sam centar grada Kutine, a to je novi nekako u posljednje 2-3 godine izuzetno frekventan novi tranzit trgovačke robe koji ide od Mađarske, znači preko Virovitice, Garešnice, prolazi kroz centar Kutine i izlazi na autocestu. Evo, cilj nam je da napravimo obilaznicu grada Kutine i rasteretimo centar grada Kutine od tog kamionskog prometa koji ugrožava ne samo cestu, mostove u Kutini, nego i sigurnost naših sugrađana. Evo, imamo još 4 minute do kraja emisije. Kako gledate na odnose između premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića? Taman kada se činilo da je dogovor postignut i da će se održati sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost, praktički izbio je sada problem oko lokacije. S jedne strane, evo, predsjednik želi vilu Weiss, gdje se do sada održavala sjednica, a premijer želi nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu. Dobro, odnos uvijek se može čitati kako je prikazano u medijima, ali ako se pažljivo gleda, ja ne vidim nikakav problem u premijeru Andreju Plenkoviću. On odgovara što i mora odgovoriti, jasno je, bilo bi loše da ne odgovori na sve one komentare, da ne kažem, ispade od našeg predsjednika. On ima vrlo ružnu komunikaciju i on je taj koji prvi započinje sa tom jednom ružnom komunikacijom i jasno da premijer odgovori. Ovako, da premijer ne odgovori, pa ispalo bi da se on boji njemu odgovoriti. Ako primjećujete, koliko ja vidim, naš predsjednik, kogod mu nešto kaže i prokomentira, on znači njega recimo dosta sasjeće i taj obično onda i zašuti. A ja ne bih volio da moj premijer zašuti. Znači, treba mu, i to podržavam, da se da pravi odgovor. Na kraju krajeva, premijer Plenković je i Hrvatska demokratska zajednica koja vodi vladu i preuzela je odgovornost. Sve ovo što radi, radi na vrlo dobar način i mislim da nema nikakvog razloga da se to stavlja u nekakav negativan kontekst. Dobro, trebaju li ipak, po vašem mišljenju, ajmo tako reći, sjesti za zajednički stol i zauzeti uloge s jedne strane, dakle, premijera, s druge strane predsjednika? Činjenica je da imaju dosta toga za riješiti, da je u njihovoj ingerenciji i vanjska politika, a dakle, možemo reći, i sigurnosne službe i dosta toga još u zemlji. Pa ja mislim da oni svaki svoj posao rade, najvjerojatnije barem ovo što vidimo da vlada radi svoj posao korektno. O tome da li će to raditi svaki svoj posao odvojeno svaki svog ureda ili će sjesti za zajedničkim stolom, eto, to ovisi o određenim njihovim uvjetima i kako to oni shvaćaju, ali vjerojatno to ne ugrožava ništa što je bitno za našu zemlju. Kada se završi cijeli ovaj izborni proces, dakle, vezan uz unutarstranačke izbore HDZ-a, što bi to trebalo zapravo značiti za samu stranku? Pretpostavljam, ako dođu neki novi ljudi, tek tada da bi se mogle stvari mijenjati. Naša stranka je dobro organizirana. Znači, od samih temeljnih ogranka općinskih, gradskih, županijskih organizacija, pa u samom, gledajući sam vrst stranke,
sve one turbulencije koje su bile u proteklim godinama, uvijek smo uspjeli prebroditi. Uvijek smo našli snage i hrabrost da izaberemo na svim razinama prave ljude. Ako oni se i pokažu, možda nisu pravi, mi smo ih pravovremeno promijenili i dali smo priliku novim ljudima. Ja mislim da će tako biti i u budućnosti, da će naše članstvo sada na ovim izborima, na ovim razinama gdje se održavaju izbori, izabrati one najbolje ljude koje misle da će voditi stranku u boljem prosperitetu i što još više pobjeda na ovim predstojećim lokalnim izborima. A jasno, nakon toga procesa izbornog, kada bude u svibnju, napravit će se ponovo izbori pa će se izabrati neki novi ljudi kojima će se dati opet šansa da poboljšaju rad Hrvatske demokratske zajednice. Evo, Hrvatska demokratska zajednica ima toliko kvalitetnih ljudi u svojim redovima, na svim razinama, da niko se ne treba bojati za budućnost te stranke. Evo, gospodine Babić, hvala što ste bili gost ovog tjedna emisije u Mreži politike i evo, svako dobro sad na izborima u nedjelju. Hvala vama. I vama, poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Vidimo se ponovno za tjedan dana u jednoj novoj emisiji. Laka noć.